Priča o proljeću zečića Bjelorepića. Zemlja je bila sva prekrivena snijegom. Pahuljice su letile na sve strane, ulazeći u duplja vjeverica, zatvarajući zečje jazbine. Ivan Zečić bio je oduševljen. Rodio se pred samu zimu i zamišljao da je svijet zauvijek prekriven snijegom. Ali jednog dana majka mu je objasnila da će proljeće sve to izmijeniti. Proljeće! I vjeverice i ptičice su samo o njemu govorile, a u dnu tople jazbine, za vrijeme dugih zimskih večeri, cijela je porodica pjevala hvalospjeve proljeću. Proljeće! Ivan Zečić je gorio od nestrpljenja. Mahnuo je ušima, zatreptao i viknuo. Tko je proljeće? Porodica Zečić nije vjerovala svojim ušima. Tko? Tko je tko? Povikaše zečići gurkajući se. Tko je proljeće? Govori Ivan Zečić. I svi tada prasuše u smijeh. Premalen si da to shvatiš, rekoše mu. Nisi nikada vidio proljeće. Majka Zečica je spazila da su se Ivanove uši počele crvenjeti od ljutine. Dosta je toga, reče ona. Dođi, mali moj. I uze ga ona u krilo, rekavši mu nježno. Proljeće je lijepo i toplo. Ti ćeš ga jako, jako voljeti. Kako će ono doći? Razmišljao je mali Zečić. Naslonnicama kao farmerov sin ili kamionom kao farmer? Ivan Zečić je mislima bio samo u proljeću. Što je više snježilo, to je on više želio da proljeće požuri i dođe. No, reče mu majka. Iz zemlje, produži otac. Pa zar nikada neće doći? Uzisao je Ivan Zečić. Ne zaboravi vježbati skakati, savjetovao mu je otac. Kada dođe proljeće imat ćeš želju da skakućeš preko svake ograde. Zima se približavala kraju. Farmerov sin je spremao sanjke. Zrak je svakim danom postajao sve topliji. Skoro će proljeće, govorile su vjeverice. Proljeće dolazi, pjevale su ptičice. Neću više ni minutu čekati, pomisli Ivan. Idem ja u susret proljeću. I odem ravno kroz šumu. Odjednom spazi jednu veliku životinju prekrivenu krznom. Kako se proteže zjevajući. Jeste li vi, molim, proljeće? Upita Zečić. Velika ga životinja pogleda odozgo. Ne, zamumlja. Ja sam gazda Medo, ali proljeće je došlo. Ono me je probudilo. Puno hvala, reče Zečić i produži put. Na obali jednog potočića Ivan Zečić opazi lijepo mirisno cvijeće. Sjedne on kraj njega da bi ga mirisao. Zdravo, proljeće, reče. Bedačak, viknu jedan sitan glasić. To su ljubice. Ivan Zečić digne pogled. Lijepa ptica s crvenim kljunom promatrala ga iz drveta. Jeste li vi? Počne Zečić, ali ga ptica prekinu smijući se. Haha, ja sam ti crvendač, a ti? Ja sam Ivan Zečić. Ushićen sam da sam te upoznao, Zečiću. Voliš li proljeće? Ivan Zečić mahne ušima. Pa nisam ga ja još vidio. Kako ga nisi vidio? Pa no, pogledaj, Ivane, ono je tu svud oko tebe. Zar je? Vikne Zečić poskočivši. Zar je to ova zelena stvar? Ne, to je trava, izvrsna je za jelo. Probaj. Ivan Zečić proba malo. Zaboravljajući na proljeće, probao je on i probao dok mu stomak nije bio pun za puknuti. Onda je legao i zaspao. Kada se probudio, sunce je već bilo visoko na nebu. I sve je mirisalo po ljubici i mirisnoj svježoj travi. Sa svih strana se čulo pjevanje crvendača. Ivan Zečić nikad nije bio sretniji. Tražiš li još uvijek proljeće, Ivane? Upita ga crvendač skočivši s drveta. Proljeće je svuda, vidiš li? Opažaš ga u svježoj travi, u toplini sunca. Osjećaš ga u sebi. Zbog njega cvatu ljubice. Budi se medvjed, a ja veselo letim i ti se osjećaš tako sretnim. Sva ta radost nam dolazi.
Što fino miriše, reče zečić, zagnjurivši svoj nosić u svježu travu. Razumiješ li sada što je proljeće? Ivan zečić razrogači oči i reče, o, da, vikne veselo. Hvala, dragi crvendaču, idem brzo kući da sve ovo ispričam mami. I potrči on svom snagom puteljkom. Zaustavi se tek pred ulazom u jazbinu. Mama zečica grijala se na suncu. Mama, vikne zečić sav zadihan. Otkrio sam proljeće, pogledaj! I čučne on na zemlju uzevši zalet. Hop, proljeće me tjera da skačem. Porodica zečić se smijala misleći kako je Ivan u pravu i kako je to smiješno zapravo gledati malog zečića kako skače, pleše i slavi proljeće. Hajde zečiću, skoči jako, još više. Kako je to zabavno trčati po zelenoj travi koja tako fino miriše. Haj, hoj, zabavljaj se dobro Ivane, maleni zečiću.